Nakon što ste napravili smjesu koja neodoljivo podsjeća na mljeveni keks i mlijeko ili neko tijesto za kolač, vrijeme je da napravimo zabranjene mafine. Evo vidite, one izgledaju kao neki slatkiši. Također ne morate da iskoristite cijelu kocku da bi pokrenuli vatru. Naravno, to opet zavisi od vremenskih uslova. Možete ovako da pravite guljoti, da i malo da uštedite. To je sasvim dovoljno za pokretanje vatre. U daljem prikazu vidimo kako sama kocka gori. Od prilike ova kocka ove veličine može da gori do nekih pola sata, računajući dakle i raspadanje na fragmente i na mrvice.